Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši, kao predsjednički kandidat za predsjednika Hrvatske države, danas želim obraditi temu o minimalnoj plaći u Hrvatskoj. Povod ove teme je slovenski državni parlament koji je neki dan donio odluku da minimalna plaća u Sloveniji bude 1024 eura. Prošle godine minimalna plaća u Sloveniji bila je 941 euro, znači za godinu dana Slovenci su podigli minimalnu plaću za 83 eura. Hrvatska je među pet zemalja evropskih koje imaju najmanju minimalnu plaću. Znači ispod Hrvatske je samo Mađarska, Bugarska, Rumunjska i Latvija. U Hrvatskoj je minimalna plaća 3400 kuna za 2021. godinu. 150 kuna više nego u 2020. godini. Znači, naša vlast je podigla minimalnu plaću za 150 kuna, a Slovenci su podigli minimalnu plaću za, kao što sam rekao, 83 eura, to je 500-600 kuna. Znači, mi se nalazimo u Europskoj uniji, standard nam je nizak, najsiromašniji smo zato što imamo najveći PDV u Hrvatskoj, najveću pljačku u Hrvatskoj. Znači, hrvatski narod se pljačka na sve razne načine, od poreza, prireza, PDV-a i tako dalje. Znači raznih trošarina, na sve načine samo se izmišlja kako bi izvukli novac iz hrvatskih Hrvatica i Hrvata, a zato nam je teško, zato mnogi mladi nemaju perspektivu pa odlaze iz Hrvatske van. Evo, vi ako ste u Njemačkoj primate socijalnu pomoć, tamo vam je socijalna pomoć, znači 400 eura vam socijalna pomoć plaća stan i 450 eura dobite za život. Ali, evo, baš sam razgovarao sa jednim koji je baš dobiva socijalnu pomoć. U Hrvatskoj njima je dosta 150 eura da se prehrani u Njemačkoj. Već sam govorio da imamo je najskuplju hranu u svijetu, najskuplje režije u svijetu, a i rekao sam 25% najveći PDV u svijetu. Naša socijalna pomoć je od 400 do 820 kuna, pa vi preživite od 400, sa 400 ili 820 kuna. Ja bi menadžerima, vladajućima, saborskim zastupnicima, Plenkoviću, svima njima dao da žive od 400 kuna. Pa bi onda vjerovatno počeli drugčije razmišljati. Ali njih ne zanima hrvatski narod, kako živi hrvatski narod, njih samo zanima njihovi osobni interesi. Evo, mi se nalazimo u Europskoj uniji, sada žele nam promijeniti kune u eure, ponovno milion puta ću reći gubimo monetarni suverenitet,
trgovci su već usklađuju sa Europskom unijom, tako da prije nego smo još promijenili euro, mijenjaju cijene, znači robe, prehrane, koje je po oko 15-20% skuplja. I onda kada dođe euro, znači samo će promijeniti euro u te cijene i onda će reći da se ništa nije promijenilo. Ne, oni sada mijenjaju za kada će doći euro i to će biti to. Znači, omča oko vrata hrvatskog naroda. A hrvatski narod je sam kriv, zato što šuti, zato što se boji i meni nije jasno zašto šutite i zašto se bojite. A i krivi su svi oni koji ne izlaze na izbore, jer HDZ danas vlada sa 16% biračkog tijela Hrvatske. Moram ponoviti, 90. godina za vrijeme Franje Tuđmana, oni su u samom početku imali 80% HDZ, biračkog tijela Hrvatske. HDZ danas ima samo 16%, znači iz izbora do izbora oni padaju. I doći će dan kada će HDZ nestati iz političke scene Hrvatske, kao što je nestala Jugoslavija nakon 45 godina. Znači moramo se boriti, bez borbe nema slobode, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsko, to je naša parola. I mi ćemo na kraju pobijediti zajedno s hrvatskim narodom i zajedno sa Isusom Kristom koji je uz nas. A ova druga strana, to je sotonistička strana, ona nema šanse da opstane u budućnosti. Znači, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, idemo se organizirati. Borimo se, mi se borimo, pristupite u naše redove, pristupite u redove autohtone Hrvatske stranke prava. Pozivam vas također da pristupite u moj izborni stožer kao predsjedničkog kandidata. Pozdravljam vas sa našim pravaškim pozdravom, Boki Hrvati i za dom.